Sa osmijehom i radošću štićenici udruženja Osmijeh Nade Kalesija započeli su današnju radionicu. Nakon 6 mjeseci pauze ponovo su se okupili. Udruženje okuplja djecu sa posebnim potrebama i njihove roditelje. Njima su ovakva druženja od velikog značaja. Udruženje je osnovano 2002. godine, a kako kaže potpredsjednica udruženja Amira Halilović, udruženje nikada nije prolazilo kroz ovako težak period. Današnje aktivnosti su upravo otvorene i današnje aktivnosti nam počinju. Naše aktivnosti su stale iz jednog razloga, zbog ove epidemije. Međutim, od marta radionice su stale, danas počinjemo s našim radionicama, raduju se djeca, raduje se mi i to nam je danas zadovoljstvo. Upravo jeste tako, od kako postoji udruženje, mi smo zapali od 8. marta u najvišu krizu što se tiče naše radionice, druženja i inače općenito kažem našeg udruženja. Uz dobre ljude smo preživjeli, ali nadalje trebamo gledati situaciju kako sa djecom i koja pomoć treba djeci. I zbog toga, jer sve su stale što se tiče projekata, sve je stalo. Nemoćni smo bilo šta da radimo. Molimo sve oni koji mogu da pomognu, neka dođu u udruženje, radionice su počele, nek pomažu koliko mogu. Udruženje broji 87 članova. U skladu sa novonastalom situacijom na radionicama članovi su podijeljeni u grupe kako bi ispoštovali sve preporuke i mjere kriznog štaba Ministarstva zdravstva. Djeca su podijeljena u grupama, inače moramo paziti da svakog četvrtka imamo po 10 djece i zato se moramo pridržavati ove epidemije, stvarno je opasno, mi ćemo držati onako kako i treba, poštovat ćemo, ali ćemo nastaviti, ne smijemo djecu zapostaviti, mi ćemo nastaviti sa radovima, ono što moramo da činimo, mi moramo. Potpredsjednica udruženja Amira Halilović zahvalila se onima koji su ih podržavali sve ove godine, ali i pozvala sve dobre ljude da im pomognu kako bi bez poteškoća nastavili sa aktivnostima i kako bi što prije prevazišli posljedice pandemije koronavirusa.